ova se politička utakmica svela na osobe umjesto na sadržaj. Međutim, mi ne pristajemo na tu igru i mi ćemo nastaviti raditi ono što je naš posao najbolje kako znamo. A naš posao je prije svega ponuditi sadržaj hrvatskim građanima, imajući pouzdanja u to da će upravo na temelju njega izabrati svoje kandidate za Hrvatski sabor i one koji će ih voditi u budućem mandatu. Doista, politička se scena uzburkala posljednjih dana. Od najava sudbonosnih i spasonosnih obećanja do klimanja i onako narušenih institucija. Mnogi su naši građani opravdano zbunjeni na razmeđu između straha, ljutnje i nade. Osluškuju i traže odgovore, očekujući glas razuma koji će pokazati jasan i ispravan put u kaosu koji nas je sve zatekao. Danas mnogi oporbeni politički akteri dijele zajednički cilj svrgavanja HDZ-a s vlasti. Ali isto tako vjerujem da građanima Hrvatske to nije dovoljno i da s pravom zahtijevaju od svakog od nas da ponudi svoju viziju bolje Hrvatske. S obzirom na prisutnu polarizaciju, gdje je početak i onako vrlo kratke kampanje sveden na osobnost umjesto na dužnost, postavlja se pitanje klizimo li ponovo u duopol i što nam to donosi. Kroz političku povijest na uvodu predstavljanja ovog programa želim istaknuti, dvostranačje je u Hrvatskoj bilo itekako izraženo, pa je tako više od 60% saborskih mandata, odnosno njih 2/3, bilo uvijek, sjetimo se, u rukama HDZ-a i SDP-a. Oni su se uspješno dogovarali oko izbora ustavnih sudaca koji su danas predmet prijepora. A to je priječilo dolazak novih političkih opcija na scenu, jer niti jedna druga stranka zbog toga nije uspjela razviti dovoljnu dugoročnu snagu da bi mogla sudjelovati u ključnim odlukama, a time i preživjeti nekoliko izbornih ciklusa. MOST se pojavio kao prva snažna treća opcija, nada da nismo osuđeni na vječno vraćanje istog u smjenama okoštalih struktura HDZ-a i SDP-a na vlasti. MOST je time utro put i drugim političkim opcijama da zažive, a potaknuo i neke pojedince, pa poput i mene same, koji se nisu vidjeli kao karijerni političari, da pokušaju svojim radom doprinijeti razvoju Hrvatske. To je vrijedna, ali krhka tekovina relativno mlade hrvatske demokracije i trebamo biti osobito oprezni da je ne zatrmo, jer je ona uza sve njezine mane, greške i nedoraslosti kojih smo svjesni, dugoročno jedino ispravno rješenje za Hrvatsku. Ili postoji netko tko možda misli da će oni koji su nas doveli tu gdje jesmo moći biti i oni koji će nas spasiti. Stoga prije svega želim podsjetiti da u ovim izborima biramo zastupnike u Hrvatski sabor. Mi ne biramo jednog velikog vođu, niti jedna osoba može utjeloviti sve kvalitete koje su potrebne za mudro upravljanje zemljom. A ako je netko u ovom sazivu sabora svjedočio zajedništvo, to je upravo klub MOST-a koji se jedini nije raspao i danas vas na početku novih izbora pozdravlja u istom sazivu s kojim je svoj mandat i započeo. Bira se 151 pojedinca koji zajedno tvore mrežu koja će zastupati interese hrvatskih građana. Koga vidite kao jednog od tih 151? Vidite li konkretnog čovjeka ili samo stranačku boju? Vidite li sadržaj ili samo dobru reklamu? Vidite li ono što vam nude ili samo ono što od vas traže? MOST se ovim programom obraća svim hrvatskim građanima koji su istodobno i antikorupcijski orijentirani i nacionalno osviješteni. I obraćamo im se s jasnom porukom. Želimo da više sudjelujete u odlučivanju u ovoj zemlji i nudimo način kako vam to omogućiti. Stoga danas predstavljamo programska rješenja usmjerena prema uklanjanju demokratskog deficita i demokratizaciji političkog sustava, koja uključuju i obuhvatne zahvate kao što su reforma izbornog sustava i rada Hrvatskog sabora te institucionalno olakšavanje izjašnjavanja građanske volje kroz unapređenje referendumskog izjašnjavanja i uvođenja e-peticija.
Dakle, mi doista želimo, i to ovim programom svjedočimo, aktivno stanovništvo. Teško je skupiti potpise za referendum. I sami smo se uvjerili koliko. Olakšat ćemo pristup referendumima, poglavito lokalnim referendumima, ali ne samo to. Mi želimo uvesti, omogućiti institucionalnu infrastrukturu i osnažiti e-peticije, tako da građani mogu sami pokretati skupljanje potpisa za ona pitanja koja smatraju važnim, a onda se s obzirom na ta pitanja i broj tih potpisa, njihova volja neće moći ignorirati, odnosno oni će sami nametati teme u političkom prostoru i tako rukovoditi procesima odlučivanja u ovoj zemlji. Reorganizacija DORH-a, vraćanje povjerenja u pravosuđe i novi načini borbe protiv korupcije, prije svega zasnovani na osobnom integritetu svakog pojedinca. Stavljanje težišta na stvarnu decentralizaciju Hrvatske. To su također dio naših prijedloga koji omogućuju da naša državna uprava, umjesto samosvrhovitosti kojoj najčešće svjedočimo, konačno postane ono što je temeljna zadaća, učinkovit alat, tek alat, a ne svrha samoj sebi u olakšavanju života svakog građanina. Jedan je od naših temeljnih ciljeva, naravno, porast plaća i mirovina, odnosno rast životnog standarda općenito. Preduvjet za to je gospodarski rast, a do trajnijeg i značajnijeg rasta neće doći dok se ne stvore pravne i poslovne sigurnosti, koja je pretpostavka zdrave poduzetničke klime, a koju danas priječi kriminalna i koruptivna aktivnost vladajuće strukture. MOST je značajan dio svojih aktivnosti posvetio upravo borbi protiv korupcije, ali ne zato što je ona svrha samoj sebi, nego jer je to pretpostavka gospodarskog procvata koji će u konačnici omogućiti bolji život naših građana. Uz rješavanje problema korupcije, aktiviranje gospodarskog potencijala Hrvatske realizirat ćemo kroz fiskalne reforme i porezno rasterećenje. Viziju održivog razvoja turizma, koja podrazumijeva zaštitu prostora kao najvrijednijeg blaga Republike Hrvatske, promišljene poljoprivredne politike, koje naravno stvaraju prehrambenu samodostatnost, a znamo koliko ona važna i u to smo se uvjerili upravo u ovim kriznim vremenima. Odgovornu primjenu umjetne inteligencije i energetsku neovisnost. Nismo zaobišli ni aktivne i aktualne teme koje se odnose na razvoj ljudskih potencijala, tržište rada i odnos prema stranoj radnoj snazi. Zbog razmjera problema s kojima se suočavaju mlade obitelji te prijetnje demografskog izumiranja, značajan dio našeg programa zauzimaju i provediva, cjelovita demografska rješenja te prijedlog koncepta hrvatske stambene politike. Među svoje prioritete MOST stavlja i socijalno osjetljivu državu, onu koja ima primjerenu skrb za ranjive društvene skupine te pruža dodatnu pravnu i društvenu zaštitu starijih osoba. Uz naš prijedlog reforme zdravstvenog sustava, u ovom programu istaknuli smo i stručne inicijative koje su usmjerene prema poboljšanju mentalnog zdravlja djece i mladih, i to smo posebno istaknuli u ovom programu, svjesni da je riječ o rastućem društvenom problemu koji zahtjeva posvećenu i hitnu reakciju države. Nastavno na to, u eri digitalizacije, pitanje očuvanja i unapređenja obrazovnog procesa možemo slobodno nazvati i središtem naše vizije drugačije Hrvatske. Jer bez kvalitetnog obrazovnog sustava, te aktivnih i motiviranih obrazovnih radnika, nema ni gospodarske budućnosti, ni društvenog napretka. Zato ovim programom ističemo i svijest da je kultura bitan segment društva, te da je poticanje njezinog razvoja nužno za očuvanje nacionalnog identiteta i stvaralački procvat. Konačno, svjesni sigurnosnih ugroza s kojima se Hrvatska suočava, u programu se osvrćemo i na potrebu sustavnog razvoja oružanih snaga Republike Hrvatske i mjere koje ćemo poduzeti kako bi se zaustavile ilegalne migracije. U pogledu vanjske politike, MOST zauzima čvrsto stajalište o potrebi zaštite hrvatskih nacionalnih interesa, rješavanja otvorenih pitanja sa susjednim zemljama,
očuvanja načela jednoglasnosti unutar Europske unije te jednakopravnosti Hrvata u Bosni i Hercegovini. Svojim smo djelovanjem u protekle 4 godine, suprotno pokušajima da nas se pokaže kao puke populiste, ostvarili konkretne institucionalne rezultate. U trenutku najveće krize demokracije, za vrijeme pandemije i skupljanje potpisa za referendum, vratili smo demokraciju u ruke građana. Razotkrivanjem afere Pliza Cent onemogućili smo daljnju plačku države. I pobjedom na Ustavnom sudu izborili smo se da svaki saborski zastupnik može predložiti prijeko potrebnu reformu Hrvatskog sabora, koju smo konkretizirali i koju ćemo provesti kada stupimo na vlast. Naše se obraćanje građanima Hrvatske stoga ne sastoji u pukim obećanjima, nego na podsjećanju na ono što smo kroz ovaj 4-godišnji mandat učinili i što jedino može biti zalog njihovog budućeg povjerenja. Nada da Hrvatska može drugačije i bolje. Nada koju ovim programom želimo probuditi, a njegovom realizacijom, za koju se nadamo i očekujemo da ćemo dobiti povjerenje, opravdati, svjetlo je u trenutnom političkom mraku i kaosu koji nas okružuje. Nada se ne tiče samo budućnosti, već ona iskupljuje i prošlost. Stvaranje i obrana neovisne Hrvatske veliko je postignuće generacije naših roditelja. Na nama je da to postignuće opravdamo, da stvorimo i odigramo drugo poluvrijeme i pokažemo bolju, pravedniju i radosniju Hrvatsku koja će opravdati sve žrtve koje su za nju podnijete. Zaključno, osvrnut ću se na nekoliko izdvojenih konkretnih mjera koje navodimo u ovom programu, a sam program biti će dostupan kroz nekoliko sati na internetskim stranicama Mosta.